Sljedeća pojedinačna rasprava je uvaženi zastupnik Nino Raspudić. Poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovane zastupnice i zastupnici. U predloženom programu Vlade kao ni u govoru mandatara nismo čuli ni jedne riječi o stanju Europske unije. Mi se pravimo kao da u prostoriji Europske unije, europske ideje nema jednog velikog slona, to jest izostanka slona možda gdje bi slon trebao biti, a to je Brexit. Mi nismo od bivšeg premijera, sada mandatara, čuli nijedan problem ni strateško razmišljanje o problemima Europske unije, a problemi postoje i manifestiraju se sve više i više. Brexit je samo kulminacija tih problema i koje je strateško promišljanje Hrvatske i stajalište o tim problemima i njihovom rješavanju, ja bih rekao spašavanju Europske unije. Prvi problem Europske unije je demokratski deficit. I to građani Europske unije osjete, da odluke sve više i više donose ljudi, tijela, institucije koje nitko nije izravno izabrao i koje nikome izravno ne odgovaraju. Odatle potiču svi problemi i vidimo kako ta otuđena oligarhija sve više zazire od referenduma. Problem je počeo sa referendumom o euru u Švedskoj. Švedska je imala referendum, imat ćemo ga vrlo izvjesno i mi, jer ovakvo arogantno ubrzavanje uvođenja eura bez kvalitetne javne rasprave postiže očito kontra učinak i referenduma će biti. Od referenduma o euru u Švedskoj, o odbacivanja irskog Lisabonskog sporazuma 2008., Brexita i nizozemskog odbacivanja proširenja na Ukrajinu, de facto to je bio samo simbol da se odbaci dalje proširenje mimo želja briselske oligarhije. Nemamo ni riječi o problemu birokratizacije Europske unije, o činjenici da postoji jedan golemi jaz između razine na kojoj su bili očevi utemeljitelji zajednice za ugljen i čelik koja kasnije prerasta u zdravu ekonomsku zajednicu, koja će onda 90-ih i dalje prerasti u nezdrav pokušaj nadnacionalne države i političke unije. Nema ni govora, dakle, o toj otuđenoj birokratizaciji, o kadrovskoj devastaciji institucija Europske unije. Kako sam se osjećao kao građanin Europske unije u trenutku terorističkog napada na Brisel? Europska povjerenica za sigurnost i vanjske poslove Federica Mogherini u tom trenutku se zatekla u Istanbulu. Mi kao građani Europske unije zgroženi napadom na srce Europske unije očekujemo od nje riječ utjehe, čvrstine, što nam je raditi, što očekivati. Federica Mogherini plače na tiskovnoj konferenciji i kaže kako je njoj teško. Kako imati povjerenje u takve ljude i u takve institucije? Zamislite jedan Winston Churchill u trenutku Hitlerovog napada na Britaniju da je cmizdrio na BBC-u i govorio o svojim privatnim osjećajima. Evo, to vam je danas najbolji primjer te kadrovske devastacije briselske birokratizacije i oligarhije. Ovo ne govorim čak ni kao euroskeptik, govorim kao eurorealist. Osobno smatram da je ideja europskog povezivanja dobra i da je bila dobra na razini Europske ekonomske zajednice. Da stvar treba ukazivati na probleme i da probleme treba rješavati, spašavati Ujedinjenu Europu. A ovakav bahati i arogantni pristup gdje se uopće ne govori, dakle, o dubinskim strukturnim problemima Europske unije postići će samo kontra učinak. Mistificira se Schengen. Pa Schengen se raspao 2 puta zadnjih godina pred našim očima. Raspao se u trenutku migrantske krize gdje odjednom svaka država diže nacionalne granice, ko žicu, ko vojsku. Kad govorimo, drugi put se raspao sada u situaciji koronavirusa. Odjednom nacionalne države, ponovo i nacionalne granice. Dakle, Schengen je priča za malu djecu. Volio bih od premijera čuti osvrt na ono što je bivši premijer, sada predsjednik Zoran Milanović, par puta rekao prije par mjeseci u izbornoj kampanji predsjedničkoj, da je u situaciji migrantske krize Angela Merkel tražila od njega kao premijera Republike Hrvatske da 100.000 migranata zadrži u Hrvatskoj. Dakle, očito je bio plan da Hrvatska postane hot spot iz kojeg bi onda Njemačka i druge zemlje birali sebi ljude za tržišta rada, a mi bi valjda kao čuvari konclogora te ljude tu čuvali silom. Milanović je to bar 3-4 puta javno rekao, nismo čuli osvrt gospodina Plenkovića. Je li Milanović laže ili je Merkel stvarno tražila tu monstruoznu stvar? I kako imati povjerenje u takvu Europsku uniju? I kako očekivati od građana koji su vidjeli primjer Grčke koja je uvela euro, što im se događalo, a s druge strane da ga Švedska odbije na referendumu ili da zemlje nama slične koje jako dobro napreduju za razliku od Hrvatske zadnjih godina nemaju euro. Nema ga ni Poljska, ni Mađarska, ni Rumunjska primjerice. Mislim da još uvijek sve ovisi o nama, da i s eurom i bez eura nam može biti bolje ili lošije.
Ali mi o europskim problemima trebamo raspravljati europski, znači civilizirano, argumentirano, racionalno, a ne se uljukivati u eurofanatične mitove. Hvala. Hvala. Imamo 3 replike. Prvo uvaženi zastupnik Miro Bulj. Kolega Raspudić, naše politike prema EU u samom pristupanju vidimo dolaze na naplatu. Nismo više samodostatni, mi smo samo njihovo tržište. Svi kad su se pozivali da ulazimo u EU nisu rekli istinu narodu. Prije referenduma koji je također bio protuustavan jer je mijenjan u godini, je mijenjan Ustav, ne treba 50% ljudi izaći. Pa nisu imali snage proglasiti isključivi gospodarski pojas na koje nas poziva EU i međunarodno pravo. Zaštititi naše more. Pa nismo zaštitili naše poljoprivredno zemljište. Mađari ne prodaju poljoprivredno zemljište, mi smo sad dobili kao još moratorij za 3 godine, ali će Mađari u Hrvatskoj moći kupovati poljoprivredno zemljište. Mi smo, znači u ovome po pitanju EU bili samo dobre sluge, a mi smo morali uhititi sve generale, ne proglasiti isključivi gospodarski pojas da bi se dodvorili Carli Del Ponte i europskim činovnicima da bi nas primili u EU. I sad nam to dolazi na naplatu, 2/3 Hrvatske su prazne zbog te europske dodvorničke politike. Uvaženi zastupnik Nino Raspudić. Uvaženi zastupniče Bulj, mi čak nismo koristili jednu komparativnu prednost koju imamo kao članica EU da bi ostvarili neke ciljeve iz ove deklaracije o kojoj Saboru nije podnijeto izvješće već 2 godine, iako to stoji u deklaraciji. Ja ne tvrdim da Hrvatska treba bilateralno ucjenjivati Bosnu i Hercegovinu radi nekih vlastitih interesa kao što je činila Slovenija Hrvatskoj, ali može uvjetovati neke europske vrijednosti, a to je promjena izbornog zakona onako kakav je bio u Daytonu koji će svakom konstitutivnom narodu jamčiti da će sam izabrati svoje političke predstavnike. Navest ću primjer dokumenta koji se zove Izjava Republike Bugarske u vezi sa usvajanjem zaključaka Vijeća o procesu proširenja, stabilizacije i pridruživanja. Dakle, obvezujući dokument koji se tiče Makedonije gdje vrlo jasno Bugarska navodi neke uvjete Makedoniji za nastavak pregovora. Dakle, Hrvatska može reći neće BiH napraviti korak prema EU dok se izborni zakon ne vrati na dejtonske osnove onakav kakav je bio prije nametnutih izmjena koje nisu prošle parlamentarnu proceduru u BiH od Berevih amandmana pa nadalje, što su europske vrijednosti. Sljedeća replika uvaženi zastupnik Zvonimir Troskot. Hvala vam potpredsjedniče. Uvaženi gospodine zastupniče Raspudić, hvala što ste dotaknuli tu tematiku iz razloga što nam nikada nije prezentirano, a nizozemski premijer je izrazio zabrinutost zaduživanja Europske unije. Evo, provjerio sam na tržištu kapitala, dakle dospijeće te obveznice buduće generacije 2058. godine. Hrvatski narod ima veliki strah od zaduživanja jer smo zaduženi od kad postojimo. Pa evo, postavljamo to pitanje. Na koji način Europska unija misli vraćati te novce? To nama nije iskomunicirano ovdje u Hrvatskoj. Da li će se uvoditi porezi, kao što je pitao gospodin Zekanović, ili će se možda uvoditi nekakve naknade za korištenje slobodnog tržišta, što je automatski povreda same ideje Europske unije i opet to govorim kao eurorealist. I nadalje, koje su to strukturne promjene koje mi Hrvatske moramo uvesti kako bismo dobili sve te novce koje su nam obećane? Odgovor uvaženi zastupnik Nino Raspudić. Poštovani kolega Troskot, ja smatram da je dobro što je Hrvatska ušla u Europsku uniju, žalosno je što je na taj referendum izašlo samo 43% građana, na referendumu o Brexitu o kojem se ovdje pljuvalo izašlo čak 72%. Dobro je što smo ušli. Međutim, žalosno je što se svih tih godina prije 2013. ta rasprava vodila na razini mitova. Ja bih očekivao 2010., 11., 12. na javnoj televiziji da ćemo imati u Otvorenom jednog stručnjaka koji je za EU i drugog koji je protiv. Da javnost može čuti argumente za i protiv i onda donijeti odluku na referendum. Toga nije bilo, nego su nam pričali neke mitove, postoje neki fondovi koji će Njemci i drugi puniti, a mi ćemo povlačiti. To je taj glagol povlačiti. Pa šta smo došli nakon 7 godina ispražnjeni u Hrvatsku i masu mladih u Irskoj i Njemačkoj, preplavljeni smo stranim proizvodima, uništena domaća proizvodnja. Ali ponavljam, još uvijek je to do nas. A slične te mitove o tome da će nas neko hraniti, da ima besplatnih ručkova, čujem i dan danas, što smatram da je loše. Ne mislim da je loš rezultat ovaj dogovor, ali na loš način se komunicira. Sljedeća replika uvažena zastupnica Marija Selak Raspudić. Uvaženi zastupniče Raspudić, vi očekujete neke suverene postupke od sadašnjeg mandatara,
a kako ih očekivati kada je on već prešao na nešto što se zove novi suverenizam. Drago mi je da sam razveselila moguće buduće ministre i nadam se da ću to nastaviti činiti. Dakle, mogući novi suverenizam nitko ne zna što je, ali imam jednu sliku koja mi naslućuje i zorno pokazuje što bi on mogao biti. Dakle, iz dijela koji se odnosi na ulaganje u obrazovanje, znanost i istraživanje. Kaže da obrazovni sustav mora biti uključiv, u zagradi inkluzivan. Dakle, očito se pretpostavlja da smo mi hrvatski jezik već sada zaboravili, pa nam se mora prevesti riječ uključiv. Ja bih voljela da mi mandatar koji je netragom nestao objasni koja je razlika između uključiv i inkluzivan, a meni se čini da se ovdje, a i da je to bit novog suverenizma, hrvatski jezik osipa kao nekakav antipod Bogoslavu Šuleku, što je ono čemu bismo svi trebali stremiti. Odgovor na repliku, uvaženi zastupnik Nino Raspudić. Uvažena zastupnice Selak Raspudić, nužne posljedice demokratskog deficita su uvijek birokratizacija od Sovjetskog saveza pa do Europske unije u dekadentnoj fazi kakva je danas, težnja nekakvim antropološkim eksperimentima koji se nameću društvima i novogovor. Meni je žalosno što imam dojam da se to radi u Hrvatskoj da bi neko osigurao buduće briselske karijere. Naš izočni mandatar gospodin Plenković je kao svoje velike uspjehe prezentirao to što je ubacio na visoka mjesta u europskim institucijama par gospođa iz svoje stranke. Kao što Mamić se hvali da je prodao velikim klubovima, tako on u velike institucije. Samo ne vidim koje mi koristi od toga imamo. A kad govorimo o Brexitu, nas uvjeravali da su Englezi neki idioti koji su eto počinili neko samoubojstvo pa će sad biti gladni, pašće funta, sve ovo što se nije dogodilo. Jednom sam to sažeo ovako. Pa za Boga nije Engleska iznjedrila Oxford i Cambridge, Chestertona i Shakespearea, Viktoriju i Elizabetu, Churchilla i Margaret Thatcher da bi im Dubravka Šuica krojila kapu. Meni je jasno što su izašli. Vrijeme. Ali ajmo spašavati EU. Hvala.